imam čirku od 7 godina. U zadnje vrijeme ju je strah svega od mraka, životinja, strah čak i od običnog leptira. Možete li kakav savjet? <kuh> Ovo je definitivno, ajde da kažemo, vandredna situacija. E, dječica u, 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 u Svome djetinstvu prolazi kroz te neke periode kada je djecu strah mraka šta ja znam i nekih e, drugih pojava. Ali ovoliki strah nije normalan. Samim tim znači treba i vandredno, vandredno e, rješenje za ovakav slučaj. Ono što možemo uraditi, mi uvijek kažemo djelujemo na dva fronta. Djelujemo s aspekta vjeruje. I djelujemo s aspekta medicini. Kada je u pitanju vjera šta možemo? Možemo svome djetetu učiti dove koje je Boži poslanik Ali se letu učio Hasanu Huseinu bi tamme, min, kulli waham, mo min kulli Možemo naći na internetu ovu dovu koju je Boži poslanik Ali se letu učio svome svojim unucima Hasanu Huseinu od uroka, od zavisti, zaštita, od sihra i, i od mnogih drugih stvari. Znači učenje dovi druga stvar učenje sura kulefela ozobila bi nas pa čak i sure kulhovala gdje će čovjek svome djetetu kada ustani kada hoće spavati te sure učiti i po njemu malo pljucnuti znači čovjek prouči tri sure obilas kulhuvalla i malo pljucne i po svome djetetu na veće kada krene spavati i zajutra kada ustane isto tako može se naučiti na vodu koju će djete piti Znači ovo su sve stvari, govorimo s aspekta vjerskog. Možemo znači proučiti dovu koju je Boži poslanik učio Hasanu i Sejnu, možemo učiti muawidat, tako su i nazvane znači, dvije sure, kule uzabi rabbi fela, na zaštitnice. Čuvaju čovjeka od sihra, od šeitana, od džina, od zavidnika i tako dalje. Možemo naučiti na vodu, ako ima zemzema to je još bolje, koju će dijete također, također piti. Može se i dijete odvesti na rukju. Svakako je jedna, jedan blaži tretman ruke, ali nima smjetnje i da roditelji svome djetetu stavi ruku na glavu ili na stomak ili na prsa i da mu lagano uči Kur'an, da mu prouči sedam puta Fatihu, da mu prouči Ajetul Kursi, da mu prouči bilo šta od Kur'ana jer cijeli Kur'an je lijek. Znači ovo je taj neki nazovimo ga vjerski tretman, s druge strane, s druge strane svakako otići kod kompetentnog dječjeg psihologa, porazgovarati, iznijeti program, iznijeti problem, vidjeti šta od svemu tome može da kaže medicina, razgovor, psiholog, kontakt, dijalog, sve te stvari uz Allahu pomoć treba da poduzmemo u rješavanju ovakvih, ovakvih pitanja.